Danas smo u ime grada Varaždina i Varaždinskog filmskog ureda ugostili 3 location menadžera, svjetskih location menadžera, koji su zapravo na proputovanju kroz cijelu Hrvatsku, gdje će ih ugostiti razni filmski uredi u Hrvatskoj zajedno s Hrvatskim audiovizualnim centrom. Oni su na proputovanju kako bi pronašli potencijalne filmske lokacije za svoje filmske projekte. Ima očajno potencijal za snimanje. Sve lokacije što imate ovdje smo vidjeli prije, što smo vidjeli ove godine, su krasne, ima puno potential za projekte da dođu ovdje sa miješanim, sa starim stvarima, šume, vode, castles, grad, ima što sve ovdje što nam trebaju. Znači grad se nudi i želi suradnju sa takvim filmašima, jednostavno tim menadžerima koji žele vidjeti sve lokacije. Znači mi moramo ulagati pa i dio sredstava da bi došli do nečega. Znači ovo nije, znači ne možete očekivati sjediti na mjestu i reći sad će neko doći i reći aha gle kako je to lijepo krasno. Vi morate to ponuditi, znači konkurencija je nevjerojatna u filmskoj industriji i svi žele biti lokacija i svi žele da se kod njih snimaju filmovi.